U HDZ-u kažu kako se osječki gradonačelnik Bubalo kitio tuđim perjem, govoreći o izgradnji dvorane Gradski vrt, te naglašavaju kako dvorana ne bi zaživjela da nije bilo odlučnosti hrvatske vlade. Kada je eskalirao sukob HDSSB-a i HSP-a, kažu HDZ-ovci, vlada je brzom odlukom osigurala izgradnju na račun državnog proračuna. Predsjednik osječkog HDZ-a Damir Kramarić kaže kako ga veseli podatak da je dvorana u plusu 100.000 kuna, no to je zato što su svi sportski kolektivi na jaslama gradskog proračuna. Velika cijena najma dvorane razlog je zašto u Osijeku već dugo nismo imali neki veliki koncert. Napominjem da u vremenu gospodarske krize i recesije doista mi je nenormalno da cijena košta 45.000 kuna, dok je 2009. i 2010. ona bila oko 30.000 kuna. Držim da je taj čin u krajnjem slučaju nespretan i očekujem da će i gospodin Ibriks, gospodin Bubalo, a i gospodin Oto Živčić spustiti cijene. Agencije su voljne organizirati u Gradskom vrtu razne manifestacije, ali uz određene povlastice, kaže Kramarić. Osijek ima pogodan položaj na pola puta između Zagreba, Budimpešte, Sarajeva i Beograda i to treba iskoristiti. Kroz pitanje organizacije glazbenih manifestacija možemo poslati poruku da u Osijeku živi jedan duh koji zna prepoznati što su kvalitetna glazba i kvalitetni solisti, kaže Kramarić.